Vrijeme provjeravamo svaki dan, prije izlaska iz kuće, prije puta, prije organiziranja događaja. No iza svake prognoze ne stoje samo karte i brojke, nego ljudi koji vrijeme prate svakodnevno, doslovno iz minute u minutu. Svaki dan, znači 365 dana u godini ovdje na zavodu su dežurni prognostičari. Dakle, odmah ujutro kada dođe prvi dežurni prognostičar mora se upoznati s trenutnom vremenskom situacijom kako bi mogao vidjeti kako je trenutno vrijeme i onda da bi mogao krenuti u izradu prognoze. Znači ovo je kiša zeleno, a ovo kada je iscrtano to nam je onda snijeg. I ja tu sad vrtim po danima. Sva tri modela se jako dobro slažu da će doći promjena vremena, da će doći oborina, a između ostalog i snijeg. Svaka nova pojava šarenih točkica na meteorološkim modelima znači i promjenu vremenske situacije. Bio to netipičan snijeg krajem ožujka, olujni vjetar ili nagli porast temperature, prognostičari pravovremeno moraju upozoriti javnost kao i nadležne službe. U zimskoj sezoni najglavniji korisnik su nam zapravo ceste, dakle treba na vrijeme prognozirati količinu oborine, tip oborine kako bi ceste mogle na vrijeme se pripremiti za svoj dio posla koji moraju obavljati tijekom zime. Tijekom ljetne sezone imamo vatrogasce, dakle sezonu požara i obranu od tuče, tako da i tu radimo posebne prognoze za te korisnike. Najteži dio posla dolazi kada je vrijeme najnepredvidljivije, a konačnih zaključaka o vremenskim prilikama koje predstoje ne bi bilo bez meteoroloških stanica. I to 40-ak njih po cijeloj Hrvatskoj. Na svakoj glavnoj meteorološkoj postaji su motritelji koji u određenim vremenskim terminima izlaze u meteorološki krug i vrše motrenja na instrumentima. Ovdje se mjeri temperatura zraka, što minimalna, maksimalna i trenutna. Motre se na oblaka i oborine, isto tako se i mjere oborine, kiša, snijeg, dakle kolika količina kiše je pala, koja je visina snijega zabilježena, mjeri se tlak zraka, mjeri se vjetar, odnosno njegova jačina i smjer. Hrvatska je u potpunosti pokrivena i sa 6 meteoroloških radara, koji daju detaljan pregled oborina i njihova intenziteta. Radarski, kao i satelitski sustavi globalnih mreža, upotpunjuju konačnu analizu. A to je jako bitna tu međunarodna suradnja, dakle mi te podatke dobivamo iz Njemačke meteorološke službe, iz Europskog centra, koji onda crtaju zapravo te sinoptičke karte na razini Europe i oni isto tako imaju mjerenja kao što imaju u Hrvatskoj, tako i u cijelom svijetu. Postoji motriteljska mreža koja zabilježe sve te parametre meteorološke koji su nama bitni. Atmosfera je složen sustav, a podaci se stalno mijenjaju. Stoga se na Svjetski dan meteorologije istaknula važnost preciznih prognoza i kontinuiranih motrenja, kao i sve veći utjecaj klimatskih promjena na rad meteorologa. Nama se zbog klimatskih promjena, recimo toplinski valovi velikih dimenzija koje bi se prije događale jedanput u prosjeku 50 godina, događaju jedanput u 10 godina. Statistike pokazuju da je prošle godine u Europi zabilježen najtopliji lipanj u povijesti mjerenja u zapadnom dijelu kontinenta, dok je zbog posljedica ekstremnih vremenskih prilika tada umrlo oko 2300 ljudi. Zaista je izazovno raditi u vremenu klimatskih promjena jer ovi dugoročni nizovi podataka koji su i fokus današnjeg svjetskog meteorološkog dana, dakle te motriteljske mreže, nam nedvojbeno pokazuju da se zemlja zagrijava, dakle pokazuju nam taj trend zagrijavanja, da će biti sve više ekstrema, sve više će biti suša, sve više toplinskih valova. Htjeli to ili ne, naše će aktivnosti sve više ovisiti o promjenama u klimatskim uvjetima, smatraju stručnjaci. A kako bi svakodnevnica ostala što sigurnija, u meteorologiji ključnu ulogu i dalje će imati timski rad i suradnja različitih struka. Zapošljamo meteorologe, hidrologe, kemičare, međutim oni ne mogu raditi ako nemaju jaku podršku IT sustava, svih financija, prava i tako dalje. Da bi se izradila kvalitetna prognoza, više glava je uvijek pametnije od jedne i uvijek netko bolje vidi ovo, neko vidi ono, pa se svi zajedno konzultiramo, ne samo mi prognostičari koji damo opće prognoze, nego su tu i biometeorolozi, i agrometeorolozi, i hidrolozi, dakle svi daju svoj doprinos da bi se izradila što kvalitetnija vremenska prognoza. I dok se vrijeme mijenja brže nego ikad, klimatske promjene donose sve ekstremnije vremenske neprilike. Posao meteorologa svodi se na 3 ključne zadaće: na vrijeme upozoriti, objasniti i pomoći.